Narode, jel vi znate gdje ja vas vodim danas? Nemate pojma. Ja danas vas vodim prvo na jedno lijepo mjesto, a poslije tog ću vas voditi na drugo lijepo mjesto. A prvo lijepo mjesto se zovu izvori Krupe. U stvari mi nećemo ići na izvor, nego ćemo ići ovdje gdje je najljepše na Krupi na Vrbasu. Znači ovo se mjesto zove Krupa na Vrbasu. A sad vas vodim gdje su te prelijepe vodence, prelijepi vodopadi. A to je nedaleko odavlje. Niste bili nikad, znači. Prvi put je svima, jel Raja? Ja. Ko djeca. Čekaj, ovo je svjetlo, nije gore. Ništa se ne dešava i onda kad se dole spustimo vidite prelijepu vodu, a imaju dva izvora, jedan je muška voda, drugi je ženska voda. I šta bude kad se napiješ te vodi? Ne znam sad šta to znači, nek gledovci sami skontaju, a i vi kad se napijete sam ćete skontati. Op, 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 šta je ovo neki op, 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 vodence stane, šta je ovo? Malo da zomnije ovdje da parkira. Muška voda, da idemo kada se napijemo. Gdje tu odmah, vidiš te dvije. E, tu vam je voda, jedna, druga. Sad, ja mislim da je ova muška ovdje, da je ženska gore. Sad ne znam, ako pobrčemo, ne znam šta će se desiti. Ja će napiti jedni i drugi. Imamo flaše pa ćemo nasut vod. Pošto ti ne znaš koja je muška, koja je ženska, napićemo se. Dobro, do njega ne znam koja je. Ovdje se može uzeti domaće brašno. Pa zato što ženice nisu oni napisali, on će dužni da napišu koja je to. Ja sam vaš vodič, pošto sam ja ovdje bio više puta. A, pogledaj vodi. Ovdje su trebali lijepu plakatu da stave, da napišu koja je voda. Samo se ne sviđa što je kroz plastičnu ucije. To ja ništa. I zašta je ovo ženska, jer... I zašta je voda? Pogledaj što je ljepoti. Vodenčari trenutno ne radi. Sigurno će poslije doći. Vi tu imate svakako brašno uzeti ovdje. Gotivi. Da je topla voda, da se tu malo uđe ku džakuzi. Puno, ne mora ni propast. Ne mora propast puno. Znaš kako je ovdje lijepo ljeti, osježavajući pored vode. A? Znaš li ga? Like. Suskaj. Možete ovdje malo sjest, duživate. Lijepo Raja ovdje. Moja preporuka je da svako dođe na ovo mjesto, nije daleko od Banja Luke, oko 20 km. Na glavnoj cesti, par stotina metara od glavne ceste, od glavne magistrale udaljene.
A? Bez teksta. Pupu sela, već, ulice, puf. Raj na zemlju. Ko bi vjerovao tako nedaleko od glavne ceste, jel li? I nije ova rijeka duga, ja mislim oko 2 km ona gore izvire. Julijevac u Vrbas. Ove vode se možemo napiti, pogledaj koliko ovo čisto. Pa gore i nema puno građevina, da. Pored vode da je šta pravljeno. A vidimo sad gore. Ajmo dalje. Ajmo za mnom. Evo, mi smo krenuli prema ključu Savskom mostu, ali ovdje sam morao malo krenuti sa te sve destinacije da bi doveo ovu svoju raju ovdje, da vidi kako je ovdje lijepo. Preko šteta da ne vidi ovdje. Da se oni dole malo isličaju, da se sve lijepo mjesto za fotografiranje. Vodence su sad zaključane, moje mišljenje je zato što je rano, negdje sad oko 8 sati, pola 9. Ili nije sezona krenula. Inače ovdje možete uzeti svakakvog brašna domaćeg. Vidim da su napravljene nove klupe kojih prije nije bilo. Tako da je ovdje baš pravi merak uživancija. E sad nisam upućen da li ovdje imaju gdje apartmani da se iznajmljuju. To bi bilo odlično. Ako ima, tako da je odlično mjesto za odmor. Oni će dole i dalje putovaju, da li idu. Evo je ovaj krenut. Džence, ja mislim da ti nisi znao da ovo mjesto postoji. A? Nisi samo sam gledao onaj... ...ovaj uslovo liko. Mi se znao i da je put gledao ovdje, a ne bi ovdje ovaj sratio. Ne bi znao pronaći, jo. Ne bi sratio, ne bi. A daj mi reci, da se put opet nekad navede da ideš, dao bi ti prošao vuda da ne navratiš. Sad ide maksimum, kad me put nave maksimum, mi se krenu. Promijenio bi, znaš, maršrutku što sam ja danas malo promijenio. Kad ugrije pa ova vodena fora, kad se razvali. Jepi ovdje kad temperature preko 30 stepeni, ne možete pisati kako je svježe. Samo vidi. Pogotovo gore ima malo, šuma, znaš, i kroz šum. Znaš, sam primijetio, imao malo i nešto loše. Ako malo lijepo mjesto, a ima krkana, i ovo ima tamo lijep parkić, ali ima krkana. Ovdje su nešto pale, izgleda. Ovo, ovo većini je čisto.
Ovaj potočić je zarastao, bilo je dosta čistije kad sam bio zadnji put. Konac se sviđa? Da. Aj sad iskreno prizna. Je li jedno od najljepših mjesta gdje si bio? Da vamo gleda. Jeste. Je li ljepše nego Bihać? Pa jeste. A? Gledaj da jeste. Jeste. Zato što ima više za šetati ovdje. Aha. Pa lijepo, ljepše nego Bihać. Ne, no, Bihać je samo ono, malo oni vodopadi, ali tako mi onda. Da, ovo vidiš ovo je sa svih strana i vodenice. Sam čudim, ovo je sad zaraslo, bilo je dosta čistije, bilo je ljepše. Da. Ja sam se znala, sad mi se sad sadica ne znao šta je. Ja se sadica ne znao. Hoćemo mi malo ovaj, požuriti ovako, da James može sa svojom dragom uživati. Pa malo ostavim, ja. Da malo ostavimo, da mi to baš s njima ono zajedno, jel da? Ja. Pa malo ostavim. Možda će se poljubiti ovdje. Ništa ova vodenica, ja ne znam, ona napuštena je ravi. Pogledajte, tri žrvnja tamo imaju za mljevinu. Ja ono to neću ulaz, možda ima zmija. Djelo im to da je napuštena. Tri badnja. I tri žrvnja. Znači ovo nije onako bezveze stavljeno za reklamu, nego je stvarno bilo u funkciji. Ima se gore ići još dugo, ali nećemo dalje od ovog mosta gore. Se nema baš toliko šta vidjeti. Svi su ovi vodopadi do ovdje. Do ovog mosta. A, idemo dalje. Ali ovdje je najsvježiji. Pogledaj sad koliko je. Niža temperatura, jel de? Ovdje je sad temperatura niža, najmanje za 5 stepeni. U odnosu na dole. Skon, uživaš skon? Jes, lijepa. Uvaj te ili poti. Ali je voda ko lijep. Znači nije za kupanje. Znam li se koje je to kupanje bilo tu je ovdje da je voda topla? Ima hladnija ne reći. Justo, ovo ja ne znam da li ima hladnija voda od ovih u Bosni. A zašto sad je vidjet? Mora biti hladno to što gore blizu izviri. Ovi sad kupovači, gdje sam bil? Pa nisu kupovači, on jako se sunčaj. Kaže žena da malo su sam. Šta kaže? Pa gdje će se kupat kad je kolije voda? Pa kućete gore, hoćete još malo da šetat? Pa ima gore para puti. Ne, ima gore vodopada više. Samo je ovako staza. Da šetam. Prosim. U ovim ljetnim danima stvarno je milina ovuda proć. Jer trenutno su temperature i do 40 stepeni. Juče su bile negdje oko 37. Evo i sad ima oko 30, ali ovdje je stvarno osvježavajući. Baš je prelijepo. Molim? Gdje imaju ovaj rasad, može se pronaći šetati. Gleda. Ovdje gore nedaleko ima jedan poznati manastir. Znaš kako je romantično ovaj dolaz, djevojka.
pica, voda. Djevojko, a šta ćemo ti ja kolega? Mi ne smijemo o tom razmišljati. Mi samo možemo s konama, jel da? Pa ja, mi govorimo ovako u ovoj omladu. Uopšte, uopšte. Omladu da dođu ovdje, ako žele da zaprose djevojku, da vjeri, da ovu onu, da čestitaju rođendan, jel tako? I tako to. Sad ti misliš imala voda, dakle tako vlada ima voda ribe? Ima ribe, ali malo. Ja pretpostavljam da im je previše ledena voda ko i nama. Ali je ribama, ribe se... I vidi kako ovdje mi jedna, a dole... Ljepota. Ovdje mala, jel da rekao? Vidiš, još magli ima. Ima i tamo sada, vidi. Da, išao sam ja gore, dugo, ali nema se gore šta toliko vidjeti, ide se samo kroz šumu i pored vode. Ja sam bio i na izvor. Evo, sad se napio, ženske vode ili samo. Muške i ženske vode da se napio, evo. Kako ti siđe ovdje, a? Predivno, kolega. Napravio sam malo baterije, ali ove duševne. Ovo je prelijep. Prelijep, prelijep. Voda na sve strane. A voda je... Lijep. Voda prima informaciju, voda odmara. A lijepo gore za prošetat kroz šum. Vode prija uštilo. I sad kako ona plava boja lijepa. I ledanaj, prođe ledanaj. Mislim da se ne mogli kupati. Hoćemo mi pojest pitu maslancu ovdje. Hoćemo pojest pitu maslancu ovdje. Ja sam vama rekla da mi se pite konju. Pa hoćemo lijesti ovdje. Sam ispekla. Ovdje gore na gornjoj klupi. Kona je ispekla piti. Vidim kolega sa peljari. Raja, idemo sad da se napijemo i da sebi naspijemo ove muške i ženske vode. Jo, možemo mi maslance pojesti. Možemo mi maslance ovdje pojesti. Kako energija ovdje djeluje, Cirio, a? Raja, ostavljaj da se napijemo. Ostavljaj da se napijemo vode i da napijemo sebi u flaše. Čekamo red. A ne možemo mi jesti ovdje piti ovo od restorana, zvore. Sad čekamo red, jedno zadnji ti se napijem. Ovo meni liči Boga na žensku vodu. Ja ću napijem. Ajde, prvi ti, pa ja pa idem. Napij se, ja ću jedne i druge. Ah, hier bin ich.